Evo, večeras smo obilježili 15. godišnjicu od osnutka Hrvatskog muzeja turizma. To je bilo 2007. godine. U tom razdoblju napravili smo puno izložbi, a osim izložbi prikupili smo i dosta građe turističkog sadržaja, dakle preko 9000 predmeta, jer je polje naše djelatnosti je hrvatska turistička prošlost i baština. Do utemeljenja, do samog otvaranja ustanove napravili smo, dakle, jedna grupa ljudi je napravila te pripremne sve potrebne radnje prema važećem zakonu o muzejima i onda smo krenuli s tim poslom, tako da smo napravili dosta toga na polju. Kažem, jedini smo jedinstveni muzej takve vrste u Hrvatskoj, a i u široj regiji, odnosno i u Europi. Dakle, muzej turizma koji ima nacionalnu razinu djelatnosti i pokriva područje cijele Republike Hrvatske. Danas slavimo 15 godina nastanka muzeja turizma, nacionalnog muzeja u našem gradu, u našoj vili Anđelini. Hrvatski muzej turizma organizirao je mnoga događanja, mnoge manifestacije, mnoge izložbe. Međutim, danas imamo projekt uređenja vile Anđeline. Govorimo uređenje europskim novcem, putem projekta Povežimo se baštinom, riječka anglomeracija. I mogu reći da smo na jednoj prekretnici iz razloga tog što nam je na neki način poljuljan u ovom momentu status nacionalnog muzeja. Intenzivno pregovaramo i sa ministarstvom, okupio sam i ozbiljan tim da pokažemo da možemo, jer em što ćemo urediti, em što ćemo modernije opremiti, što ćemo nastojati opremiti modernim tehnologijama kako bismo postigli interaktivnost između posjetitelja i muzejskih eksponata. Želimo da status nacionalnog muzeja ostane u našem gradu iz razloga tog što je naš grad koljevka ne samo hrvatskog, nego i regionalnog turizma. Upravo zato, sa jakim timom koji sam okupio, radimo intenzivno na tome da pokažemo da možemo znatno bolje i to ćemo itekako napraviti. Bilo je u ovoj priči najbitnije navesti i zahvaliti se svim onim djelatnicima, svim onim ravnateljima koji su kroz mnoga događanja, mnoge izložbe i sve ono što je bilo u našem Nacionalnom muzeju turizma organizirali. Na tome im velika hvala na ovih 15 godina rada i poželimo se svi zajedno sljedećih ne 15 nego 30 i više godina Nacionalnog muzeja, Hrvatskog muzeja u našem gradu, u našoj Opatiji.